Zamislite ovo. Želite izgubiti težinu, ali ne uspijevate bez obzira na dijetu i vježbanje. Možda se osjećate kao da se vaš organizam bori protiv vas, ali postoji tajna koja će promijeniti igru. Ovdje je rješenje. Parazit Stop formula od Bonaturo zdravlje. Da, dobro ste čuli, rješenje za vaše probleme sa težinom leži u čišćenju organizma od parazita. Paraziti u vašem tijelu mogu biti krivci za vašu borbu sa suvišnim kilogramima. Ali ne brinite, Parazit Stop formula će ih sve izbaciti van. I što je najbolje, nakon što se oslobodite tih neželjenih gostiju, primijetit ćete kako kilogrami nestaju. Vaša energija se vraća i osjećate se bolje nego ikad prije. Dakle, ako želite započeti svoje putovanje prema zdravijem životu i mršavijoj figuri, ne gubite vrijeme. Isprobajte Parazit Stop formulu od Bonaturo zdravlje danas i započnite transformaciju svog tijela. Posjetite našu web stranicu i počnite svoje putovanje ka zdravijem i vitkijem životu odmah.